Evo, veliki pozdrav našim susjednim državama, Republici Hrvatskoj i Republici Bosni i Hercegovini. Mi smo ugostili predsjednika Trumpa, mi imamo svoju državu, Maškarsku republiku, ovo su generacije čekale i vjerujte mi, svima će biti bolje. On je naš prijatelj, mi smo ovo čekali, ovu republiku, ovaj entitet čekamo stoljećima ovdje u Hercegovini. I to je konačno danas došlo na red, a dakako uz pomoć Trumpa, jer tako Trump? Voliš li nas? Evo vidi, kako mi razgovaramo lijepo sa Trumpom. Preuzeti obavezno ključeve grada. Ovo su stanovnici Čapljine dugo vremena čekali. Ono tinjanje ade, ono dole, ono smeće i ostalo, a to ćete čuti na trgu. Znači evo, podne je, skoro je podne, polazi povorka, na trgu smo u 15 sati kad preuzimamo vlast i sve brige su riješene. Vjerujte mi, sve će cvjetati. Proljeće je ispred nas, sunce, evo, skoro što nije obasjalo, znači treba bižati Čapljinu i dakako bit će svima bolje.